Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli još jednom u emisiju Sveučilišni Zagreb. Ove godine obilježeno je 60 godina od osnutka Elektrotehničkog fakulteta i 90 godina od osnutka Tehničkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Stoga je Fakultet elektrotehnike i računarstva 25. studenoga proslavio svoj dan. Pogledajmo kako je protekla svečanost. Nikola Tesla danas je sa zadovoljstvom gledao kako studenti FER-a žure pored njega u veliku dvoranu. Zna on dobro zašto, a znaju i studenti. Dan je Fakulteta elektrotehnike i računarstva, stoga je bilo važno stići na vrijeme i preuzeti svoju nagradu. Nagrada je bilo za sve, od studenata do doktoranata. Dobila sam nagradu Srebrni lončar za najbolji doktorat i ovdje sam već, radim ovdje već 6 godina kao asistentica na području digitalne analize slike. Bavim se digitalnom forenzikom i sam doktorat sam napravila na tu temu. U budućnosti se vidim i dalje na faksu, želim nastaviti ovaj razvoj na znanstvenom putu kako sam već i krenula, ali trenutno radim u Njemačkoj na poslijedoktoratu i za tad mi se to čini jako dobro. Dobio sam nagradu Josip Lončar za završetak diplomskog studija na Fakultetu elektrotehnike i računarstva, smjer automatika. Fakultet sam upisala čisto iz ljubavi prema tehnici i prirodnim znanostima i jako sam zadovoljna završenim fakultetom i trenutačno radim u jednoj hrvatskoj firmi. A da se isplati puno učiti, pokazuje i novopečeni doktor znanosti Nikola, koji je za svoj rad nagrađen. Na doktoratu sam se kasnije odlučio da sam htjel malo produbljiti znanje u nekim specifičnim dijelovima koje sam radila na diplomskome. I onak, super je. Znači, bilo ono, istraživalo se, dosta ono, ne znate kamo ti došli, ali na kraju se neka obično dojde. To mi se svidjelo. Sad, evo, sad sam konačno doktoriral, prije 2-3 mjeseca sam obranio doktorat i bilo je dosta dobro ispal, mentor se isto slagal i komisija isto, pa smo onda bili prijavili ovdje za naročito uspješni doktorat. Iako postoji stigma da se od matematike i fizike bježi kao od kuge, prema prodekanu istina je drugačija. Interes za ovaj fakultet je stalan. Mi upisujemo stvarno najbolje od najboljih. Ako gledate uspjeh na državnoj maturi po matematici više razine i po fizici, od 1000 najboljih u državi, njih oko 400 iz matematike i iz fizike dolazi upravo na FER. To je nevjerojatan rezultat. Mi dobivamo stvarno najbolje učenike srednjih škola na ulazu u ovaj fakultet kao brucošer nama na prvu godinu. Budimo fair, pa recimo da je kod mladih fair totalno in. Sigurni smo da će za sljedećih 100 godina uz bistu ovog gospodina stajati još njih nekoliko. U auli rektorata Sveučilišta u Zagrebu prošloga tjedna održano je predstavljanje publikacije Prilozi za raspravu o cjelovitoj kurikularnoj reformi, u kojoj se mogu naći najbitniji zaključci iz recenzija više od 80 akademika, sveučilišnih profesora, srednjoškolskih i osnovnoškolskih profesora i učitelja. Trebamo reformu školstva, no promjene trebaju biti dobro promišljene i postupne. Ključna je poruka na predstavljanju publikacije pod nazivom Prilozi za raspravu o cjelovitoj kurikularnoj reformi, zbog koje je 1000 ljudi prosvjedovalo u lipnju u mnogim hrvatskim gradovima. Na jednom su mjestu objedinjeni tako najbitniji zaključci iz recenzija više od 80 akademika, sveučilišnih, srednjoškolskih i osnovnoškolskih profesora i učitelja, pristiglih u Znanstveno vijeće za obrazovanje i školstvo HAZU. Cijelo vrijeme zapravo se pozivamo na dijalog, na konstruktivne korekcije toga što postoji, što je pred nama, a da zapravo na neki način smo izbačeni iz javne diskusije o tome. Sigurno je zdravo kada se o obrazovnim i znanstvenim temama razgovara otvoreno, smireno, s argumentima. O tome se ne može raspravljati na demonstracijama, na javnim prosvjedima, pogotovo ne ljudi koji sigurno nisu tih 4000 stranica pogledali. Treba naprosto mirno pogledati i pročitati. Ovdje je svatko odradio malu dionicu i rezultat je skupljen u ovoj knjizi.
Gotovo 4000 stranica broje prijedlozi cjelovite kurikularne reforme. Ovakav sažetak mišljenja možda daje drugu sliku o toj ogromnoj količini materijala koju je gotovo nemoguće pročitati. Istaknuo je rektor Zagrebačkog sveučilišta koje je na ovakav način ostavilo pisani trag dosadašnjih reakcija, a u interesu mu je između ostaloga da na fakultete djeca dođu kvalitetno pripremljena. Ja zahvaljujem akademiku Bermancu da se potrudio urediti ovu knjigu koja će, vjerujem, biti temelj i za rad ovoga novoga povjerenstva, ali i svima onima koji nisu dovoljno upoznati. Kako se moglo čuti, ovo je vrlo ozbiljan, vjerojatno najozbiljniji prilog javnoj diskusiji o reformi obrazovanja u Hrvatskoj i može bitno pomoći da se napravi tako da ono bude dobro i na korist za napredak zemlje, te da se isprave neke nelogičnosti. Akademik Bermanec napominje da autori nisu grupica isfrustriranih i ishlapljelih staraca. Tisku se pojavilo nešto što nismo željeli nikada čuti ni vidjeti, da se radi o grupici frustriranih akademika koji se žele nekome osvetiti zbog nečega. Naša intencija nije bila to. Niti se želimo svrstavati politički, jer mi smo ovdje dio obrazovnog sustava koji osjeća sve pozitivne i negativne trendove koji se u obrazovnom sustavu dešavaju. Ova reforma dotiče se 2 milijuna hrvatskih građana i odgovornost je jako velika. Ne smije biti jednokratna, već permanentna briga za što suvremenije školstvo, poručeno je. Za publikaciju su interes pokazali brojni okupljeni, a pozvani su bili i bivši voditelj ekspertne skupine Boris Jokić i predsjednik povjerenstva za provedbu strategije obrazovanja Neven Budak, koji se nisu odazvali. Na međunarodnim izložbama inovacija održanima od 17. do 19. studenog u Briselu i u Kini, Sveučilište u Zagrebu i njegove sastavnice osvojili su čak 14 prestižnih nagrada i odličja. A u Starogradskoj vijećnici grada Brisela, Komora inovatora Kraljevine Belgije dodijelila je prestižna odličja Vitezovi inovatorstva. Redom Europskog viteza inovatorstva ove godine iz Hrvatske nagrađen profesor dr. Miljenko Šimpraga, prorektor Sveučilišta u Zagrebu. Veliki uspjeh Fakulteta Zagrebačkog sveučilišta na Međunarodnom sajmu inovacija u Briselu. Nevidljivo označavanje u vizualnom i infracrvenom spektru na tekstilu s inkjet tehnologijom grafičkog fakulteta osvojio je glavnu nagradu Grand Prix. Autori ovog inovativnog projekta su profesor dr. Vilko Žiljak, profesorica doktorica Ivana Stanimirović Žiljak, doktorica Jana Žiljak Vujić i profesor dr. Claudio Pap. Na primjer, ovu jednu statu sa tim različitim tekstilnim uzorcima koji imaju sakrivene informacije. Evo, ako pogledate sa ovom kamericom infracrvenom i ako vidite ovdje tu, pa možete malo i snimiti, onda ćete vidjeti zapravo potpuno jednu drugu priču kad gledate sa svojim očima i sad gledate infracrvenom kamerom. Znači, na primjer, čak i na ovoj kravati, ako pogledate ovdje, vidjet ćete isto skrivene i poruke, kao i na ovom uzorku kao i na ovom donjem uzorku. Nevidljivo se označiti mogu brojne stvari, no pitanje je s kojom svrhom. Pa gledajte, stvar je u tome da se sve ovo što ste vidjeli ne da kopirati. Znači, kada se pokuša kopirati ili napraviti krivotvorina, onda sa običnom infracrvenom kamerom ne vidite te informacije i onda znate da je neko krivotvorio. Ova je inovacija rezultat dugogodišnjeg rada, kako je rekao dekan Pap, puna jednadžbi, no trud se, dokazuje to i ovaj Grand Prix, itekako isplatio. Osim grafičkog fakulteta i inovatorskim kolajnama zlatnog i srebrnog sjaja, okitili su se još i tri sastavnice Zagrebačkog sveučilišta, šumarski, građevinski i fakultet prometnih znanosti. No ni to nije sve. Osim nagrada i priznanja u Starogradskoj vijećnici Brisela, Komora inovatora Kraljevine Belgije već tradicionalno dodijelila je prestižna odličja Vitezovi inovatorstva za izniman dugogodišnji doprinos razvoju, popularizaciji i promicanju inovacija i inventivnog rada u Republici Hrvatskoj, posebice za promicanje inovacija kao treće misije sveučilišta u protekle 2 godine, redom Europskog viteza inovatorstva. Ove godine iz Hrvatske nagrađen profesor dr. Miljenko Šimpraga, prorektor za inovacije, transfer tehnologije i komunikacije Sveučilišta u Zagrebu.
Inače, Međunarodni sajam inovacija Inova u Briselu svake godine posjeti oko 10.000 ljudi. Na ovogodišnjoj izložbi predstavljeno je više od 250 inovacija iz 15 zemalja sa svih kontinenata, koje je ocjenjivao Međunarodni ocjenjivački sud sastavljen od oko 70 stručnjaka. S obzirom na postignute uspjehe sveučilišnih inovativnih projekata, potvrđena je kvaliteta i kreativnost inovacija nastalih na Sveučilištu u Zagrebu, što će pridonijeti i daljnjem povezivanju gospodarskih subjekata s akademskom zajednicom te jačanju konkurentnosti hrvatskog gospodarstva. U sljedećim minutama predstavljamo vam projekt Šumarskog fakulteta, uređaj za ispitivanje pokretnih dijelova namještaja, koji na Međunarodnoj izložbi inovacija u Briselu osvojio srebrnu medalju. Pogledajte razgovor s voditeljem kvalitete laboratorija za ispitivanje namještaja i dijelova za namještaj, docentom Zoranom Vlaovićem. Četiri sastavnice Sveučilišta u Zagrebu, Grafički fakultet prometnih znanosti, Građevinski i Šumarski fakultet, predstavili su svoja četiri inovativna projekta na 65. Međunarodnom sajmu inovacija Inova 2016. koji se od 17. do 19. studenoga održava u Briselu. Između ostalih izvrsnih uspjeha sastavnica Sveučilišta u Zagrebu, srebrnu medalju osvojio je uređaj za ispitivanje pokretnih dijelova namještaja autora Ivice Grbca, Gojka Nikolića i Marka Krajnovića sa Šumarskog fakulteta, te su dobili i posebno priznanje Rumunjskog ministarstva znanosti i obrazovanja. Riječ je o uređaju za ispitivanje pokretnih dijelova kod namještaja. Konkretno radi se o ispitivanju vladica, vrata, posmičnih vrata, izlaznih polica i sličnih elemenata kojima se ispituje na taj način kvaliteta. I treba naglasiti da uređaj u tom svom smislu pokriva nekoliko normi sa opet dovoljno točaka ispitivanja, većim brojem ispitivanja, a isto tako služi i za ispitivanje, može poslužiti za ispitivanje drugih vrsta namještaja, ne nužno, drugih vrsta proizvoda, ne nužno namještaja. Ideja se zapravo nametnula sama po sebi, s obzirom da se mi sada nalazimo u akreditiranom laboratoriju za ispitivanje namještaja i dijelova za namještaj. Jednostavno, potreba za uređajem kako bi zadovoljili kriterije norme, odnosno normi koje propisuju ispitivanje ovoga što sam ranije rekao, iziskivala je nabavku uređaja. Mi smo do sada nabavljali uređaje iz inozemstva, iz Njemačke, i specifičnost ovih uređaja je ta da vi njih ne možete kupiti u trgovini. To nisu uređaji koji se masovno proizvode, nego se zapravo namjenski proizvode za potrebe pojedinih laboratorija prema onome što ti laboratoriji rade. U tom smislu zatražene su ponude, tražilo se proizvođača koji bi to mogao isporučiti, te su cijene bile prilično visoke, onda smo došli na ideju da pokušamo nešto sami konstruirati, i tako se onda dogodila suradnja sa profesorom Gojkom Nikolićem i inženjerom Markom Krajnovićem, koji su nam pomogli uz naš prethodnu analizu svih normi koje trebamo obraditi, konstruirali, projektirali uređaj koji je onda i proizveden, i evo tu smo sad gdje jesmo što se tiče nagrada, patentirali smo ga u međuvremenu i kasnije onda izložili na sajmu u Briselu i osvojili vrlo vrijedne nagrade. Šumarski fakultet na svom drvno-tehnološkom odsjeku u svojim zavodima i laboratorijima unapređuje i razvija nove metode za ispitivanje namještaja i dijelova za namještaj. Inovativno je to da, dakle, on je prije svega jedan multifunkcionalni uređaj, s obzirom da pokriva više normi, više vrsta ispitivanja, i inovativno je to što je on relativno malih dimenzija, malen je, lagan je, prilagodljiv je. Od svega što vam treba jest jedan čvrsti stup na koji ćemo ga montirati i utičnica za struju. Sve drugo je u biti u njemu samome, i ono što je zapravo njegova najveća vrijednost je to što je prilagodljiv. Dakle, osim ladica i zaokretnih vrata, još se mogu ispitivati otklopna vrata, dakle to su ono što obično poznajemo kao vrata bifea, zatim posmična vrata, i tu su još recimo primjeri ispitivanja okova za namještaj
i tako. Dakle, svih tih nekih elemenata koji su pokretni, koji imaju nekakvu radnju zakretanja ili izvlačenja u sebi. Cijeli projekt je koštao negdje oko između 80 i 90 tisuća kuna. A velim, da smo ga negdje nabavljali vani, bio bi nekoliko puta skuplji zaista. A stvar je još u tome da to što smo eventualno mogli nabaviti izvana je puno glomaznije, puno teže, potpuno statično, manje fleksibilno i manje precizno. Laboratorij za ispitivanje namještaja i dijelova za namještaj dugoročno će nastaviti svoj razvoj u smislu proširenja akreditiranih metoda s ciljem obuhvaćanja što većega područja namještaja i opremanja unutarnjih i vanjskih prostora, namještaja za sjedanje i ležanje, sigurnosti svih vrsta namještaja u uporabi, dječjih igrališta, dječje opreme i drugih. Mi ovdje u laboratoriju ispitujemo praktički sve vrste namještaja koje se nalaze na tržištu. Trenutno smo akreditirani za 56 normi, od dječjih visokih stolica, dječjih krevetića, vrtnog namještaja, svih vrsta stolova, stolica, školskog namještaja, stolova, stolica, ormara, uredskih stolica, blagovoljničkih stolova, stolica, ormara za kućnu uporabu, namještaja koji nije za kućnu uporabu. Dakle, apsolutno sve što vam padne na pamet od namještaja, mi smo osposobljeni ispitati i uglavnom su nam većina tih normi u akreditiranom području. Osim namještaja još ispitujemo i boje i lakove koje su vezane za namještaj i ono na što smo posebno ponosni je to da imamo i akreditirane metode za ispitivanje dječjih igrališta, odnosno sprava na dječjim igralištima i igrališne površine kao takve. Ispitivanje primjerice madraca traje 3 do 4 dana. Ispitivanje vrtnog namještaja, stolica, stolova također otprilike 3 do 4 dana. Međutim, ispitivanje jedne uredske stolice traje i do 25 dana. A kako se provodi provjera sigurnosti dječjega igrališta? Za dječje igrališta stvar bi trebala funkcionirati tako da netko tko proizvodi ili želi ugraditi sprave na dječjim igralištima, u biti bi trebao prije svega biti siguran i svjestan jesu li njegove sprave sukladne određenim normama za te proizvode. Nakon toga, ako već ne zna sam konzultirati primjerice nas da mu pomognemo u usklađivanju, u detektiranju eventualnih nedostataka ili potvrđivanju da je to sukladno i tim propisima, i nakon toga slijedi ugradnja tih sprava na prostor dječjeg igrališta. I sad tu su zapravo dosta velike zamke, jer ti investitori, izvođači radova zapravo nisu svjesni koliko grešaka rade pri montaži i postavljanju tih uređaja, od njihovog međusobnog odnosa, udaljenosti, pa do same ugradnje u podlogu i podloge koja mora biti ispod svake sprave kako bi igra na tom dječjem igralištu bila sigurna. Nažalost, problem je i taj što za dječje igralište ne postoje nikakve niti zakone, niti pravilnice, niti uredbe, niti odredbe, ništa što bi izvođača, odnosno vlasnika dječjeg igrališta obavezalo na poštivanje normi. Norme su jako zaista rigorozne i kompleksne i one su u funkciji sigurnosti igre na tom dječjem igralištu. A opasnosti su, možete sami zamisliti, nebrojene. Kad su u pitanju djeca, njihova igra koja bi trebala biti bezbrižna može se vrlo brzo pretvoriti u katastrofu. S obzirom na postignute uspjehe sveučilišnih inovativnih projekata, potvrđena je kvaliteta i kreativnost inovacija nastalih na Sveučilištu u Zagrebu, što će svakako doprinijeti i daljnjemu povezivanju gospodarskih subjekata s akademskom zajednicom te jačanju konkurentnosti hrvatskog gospodarstva. Sve je počelo zapravo s Arkom ovdje u Zagrebu, gdje je naš uređaj osvojio zlatnu medalju i to je zapravo bila odskočna daska za poziv da isto to izlažemo u Briselu na Inovi. Ondje je bilo natjecanje koje se zove Eureka u kojemu su sudjelovali zapravo svi izloženi primjerci, svih izlagača. Sudjelovalo je
16 zemalja sa 71 izlagačima i preko 150 izuma, inovacija je ondje bilo prezentirano. Bili su raspoređeni u svoje kategorije, dakle mi smo u našoj kategoriji u tom smislu onda osvojili u Eureci, u tom natjecanju osvojili srebrnu medalju. Usto smo dobili i dvije nagrade iz Rumunjske, jedna je od Rumunjskog ministarstva obrazovanja i znanstvenih istraživanja, a druga je od udruge nekonvencionalnih tehnologija. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste bili s nama. Gledajte nas ponovo i idućeg tjedna. Srdačan pozdrav!